Pod pokroviteljstvom župana Krapinsko-zagorske županije Željka Kolara u subotu je održano je tradicionalne sportske igre hrvatskih branitelja, članova udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Krapinsko-zagorske županije. Župan Željko Kolar tom je prilikom rekao da je Domovinski rat svetinja, te da udruge branitelja rade na čuvanju te svetinje. To su već 20. susreti veterana i dragovoljaca Domovinskog rata Krapinsko-zagorske županije i to je jedan dobar običaj da se barem jedanput godišnje svi članovi udruga sa područja čitave Krapinsko-zagorske županije nađu na sportskim borilištima, ali najvažnije od svega da se vidi, da se druže, da međusobno razgovaraju, da vidimo koje probleme pojedinačno imaju, na koji način se možemo uključiti u njihovo rješavanje. Na igrama su sudjelovali branitelji iz 6 ogranaka udruge domaćina: Krapina, Zabok, Pregrada, Zlatar, Klanjec i Donja Stubica, te njihovi gosti iz udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Bedekovčina, te partnerske udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata. Natjecali su se u 9 disciplina. Ukupni pobjednik igara je zabočki ogranak udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata. Ja evo kao ratni zapovjednik 103. brigade ove naše Zagorske i kroz operaciju Luja izrazito sam zadovoljan što evo ovakvi susreti postoje. To je i trenutak kad se sjećamo svega onoga što je bilo, podružimo se, a isto tako prenosimo i na mnoge naraštaje evo koji nisu bili sudionici Domovinskog rata. I posebno mi je drago evo što i tih ljudi ima danas ovdje, mladih ljudi koji su se evo pridružili u današnjem okupljanju. I ono što bi možda u toj priči htio poručiti svima, evo ovo je primjer kako ga sačuvati vrijednosti Domovinskog rata, kako ih prenositi naraštaje koji rastu. A svima nama Zagorcima, evo, možemo uspravne glave hodati ovom našom domovinom, svi koji smo bili u Domovinskom ratu, uspravna čela ponosa u Hrvatskoj i van Hrvatske. Županijskim igrama branitelja nazočili su i saborska zastupnica Dunja Špoljar, potpredsjednik Županijske skupštine Tomislav Končevski, gradonačelnik Zaboka Ivan Hažek, predsjednik Gradskog vijeća grada Zaboka Žarko Ivančić, načelnik općine Zlatar Bistrica i jedan od ratnih zapovjednika 103. brigade Žarko Miholić, načelnik općine Zdenci Tomislav Durmić, zamjenik načelnika policijske uprave Krapinsko-zagorske županije Željko Sugnetić, voditeljica odjela za humanitarnu djelatnost udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Dubrovka Kutleša Herijavić i brojni drugi gosti.